Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u vijesti. Valpovština je svečano obilježila 30. obljetnicu 107. brigade Zbora narodne garde Valpovo-Belišće. Na Valpovačkom groblju zapaljene su svijeće i položeno je cvijeće za sve poginule hrvatske branitelje, dok se svečanost nastavila u Centru kulture Matija Petar Katančić. Slavko Barić, prvi zapovjednik i osnivač 107. brigade, ističe kako je ova brigada u velikoj mjeri sudjelovala u obrambenim aktivnostima poput pokušaja proboja agresora u Baranju, ali i kod drugih poput Oluje, Bljeska i ostalih. Istaknuto je kako je brigada sudjelovala i u logistici te opremanju postrojbe, pokušavši osloboditi vojarne u okruženju, uzevši od tamo svu potrebnu opremu koje tada nije bilo na tržištu. 107. brigada Zbora narodne garde Valpovo-Belišće ima 41 poginulog, dok je u to vrijeme bilo preko 250 ranjenih. Od predstojeće akademske godine FAZUS pokreće novi diplomski sveučilišni studij digitalne poljoprivrede. Biće to jedini diplomski studij na engleskom jeziku na Osječkom sveučilištu, a upisat će ga moći studenti iz cijelog svijeta. Rečeno je to u okviru promotivnog seminara kojega su pratili studenti iz šire regije, upravo zato što sličnih studija u svijetu ima tek nekoliko. Budući stručnjaci s takvom diplomom bit će osposobljeni izabrati optimalne tehnologije za uzgoj u preciznoj poljoprivredi te stočarskoj proizvodnji, kao i za korištenje svih raspoloživih podataka u poljoprivredi za optimizaciju proizvodnje. Na studiji digitalne poljoprivrede moći će se upisati svi koji su završili biotehničko znanstveno područje, preddiplomski i sveučilišni studij, i to iz Hrvatske i svijeta. Gradska četvrt Gornji grad pokriva samo središte Osijeka i trebala bi biti ogledalo grada. Nažalost, dosta je još neuređenih dijelova, a posebno se ističe vijenac Josipa Kozarca u kojem doslovno pola stoljeća nije bilo većih ulaganja. Ono što tamošnji stanovnici nasušno trebaju jest parkiralište, s obzirom da postojeće ni približno ne pokriva potrebe, pa su stanari prisiljeni ostavljati automobile i na zelenim površinama. Upravo na to naselje otići će većina novca od 530.000 kuna koliko je ova gradska četvrt dobila iz proračuna grada Osijeka, kaže nam potpredsjednik vijeća gradske četvrti Jurica Tolj. Uz to, u novi proračun grada za 2022. bit će uvršteni uz infrastrukturne i brojni kozmetički radovi kako bi centar grada bio na ponos svim njegovim stanovnicima, najavio je zamjenik osječkog gradonačelnika Dragan Vulin. Vukovarci su veliki zaljubljenici u boćanje, a potvrđuje to i činjenica kako u gradu na Dunavu djeluje čak 5 boćarskih klubova. Jedan od najboljih je klub Mitnica, a kako bi mogli organizirati natjecanja potrebno im je boćalište koje ne ovisi o vremenskim prilikama. Zbog toga je Vukovarska gradska uprava pokrenula izgradnju nadstrešnice na boćalištu u okviru športsko-rekreacijskog centra Lijeva bara. Vrijednost ugovorenih radova je nešto više od 2.015.000 kuna, od čega će 1.500.000 kuna sufinancirati Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara. Prilikom potpisivanja ugovora za izvođenje radova kao glavni cilj zahvata istaknuto je poboljšanje sportske infrastrukture i kvalitete života građana s ciljem osmišljavanja i provođenja raznih sportsko-rekreativnih sadržaja koji ponajviše uključuju građane starije životne dobi. Sport. U jednoj od najuzbudljivijih utakmica dosadašnjeg dijela europskog nogometnog prvenstva, Hrvatska se nažalost nije uspjela plasirati u četvrt završnicu turnira koji se igra paralelno u 11 europskih gradova. Izabranike Zlatka Dalića zaustavili su Španjolci i to nakon 30-minutnih produžetaka. Nakon što je 90 minuta nadmudrivanja bilo završeno neodlučenim omjerom 3-3, na kraju je Španjolska slavila u produžecima konačnim rezultatom 5-3. Povela je Hrvatska autogolom Pedrija da bi u nastavku Španjolci preokrenuli omjer u svoju korist na 3-1. U završnici osnovnog dijela susreta pogotke za Vatrene postigli su Oršić i Pašalić, te odluka pala tek u produžetku kada su obrambene slabosti Hrvatske pogocima kaznili Morata i Oyarzabal. I za kraj vrijeme, i srijeda će diljem zemlje biti sunčana, vedra i vruća. Vjetar će u većini predjela biti slab, dok će u istočnoj Slavoniji biti sjeverozapadnog i zapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu kretat će se od 15 do 20 Celzijevih stupnjeva, a u najtoplijem dijelu dana očekuje se većinom između 31 i 36 Celzijevih stupnjeva. To bi bilo sve od vijesti. Vidimo se i u Dnevniku od 18 sati. Lijep pozdrav!